Lokalni izbori 2020. Podcast Gradskog odbora HDZ-a BiH Mostar. Dobrodošli. Srdačan pozdrav svim gledateljima podcasta Gradskog odbora HDZ-a BiH Mostar. Ja sam Ana Marija Dedić, a u ovom izdanju moj dragi i poštovani gost je gospodin Slaven Zeljko, predsjednik Gradskog odbora HDZ-a BiH Mostar i možemo reći voditelj, odnosno šef kampanje Hrvatske demokratske zajednice za lokalne mostarske izbore. Predsjedniče Zeljko, poštovanje, dobro nam došli. Hvala vam lijepo. Evo, na početku nekako je bonton i pristojnost upitati jeste li ozdravili, možete li s nama podijeliti vaše pozitivno COVID iskustvo? Pa evo, i u onom obraćanju, dakle predstavljanju programa, rekli smo da počinjemo pozitivno, ali i odgovorno. Istina, zaista tako je i bilo. Nositelj liste je bio COVID pozitivan, kako smo cijelo vrijeme zajedno bili, onda sam praktički primarni kontakt i radi toga sam morao biti u izolaciji. Nisam razvio nikakve simptome, ali iz predostrožnosti upravo te odgovornog dijela i odnosa prema i bližima i prema suradnicima, bio sam u izolaciji ono vrijeme koje je trebalo i upravo danas mi je istekao taj rok za izolaciju i vratio sam se na teren. Izravno iz izolacije u naš studio. Da. Drago nam je. Evo, moram vas upitati nešto 100% friško. Današnji posjet izaslanstva Hrvatske vlade predvođene Natašom Tramišćak, ministricom regionalnog razvoja i fondova Europske unije Republike Hrvatske i doktorom Gordanom Grlićem Radmanom, ministrom vanjskih i europskih poslova. Susretu je bio domaćin naš predsjednik dr. Dragan Čović, a vi ste bili jedan od sudionika. Kakvi su dojmovi i što možemo evo kazati o zaključcima sa sastanka? Imali smo dva dijela današnjeg programa. Prvi je bio jedan kratki sastanak koji se mogao i vidjeti i u medijima. Nakon toga jedna kratka preskonferencija i nakon toga je bio panel na temu upravo europskih fondova. Kako uopće Republika Hrvatska sa svojim, pa evo po ovom što smo vidjeli, zaista ogromnim iskustvom u povlačenju sredstava može pomoći nama u Bosni i Hercegovini. Ono što je posebna priča u ovom današnjem programu bilo je to da upravo naš program za lokalne izbore u gradu Mostaru nosi jedan od slogana je kvaliteta života i sigurnost. Drugi slogan su investicije, gospodarstvo i radna mjesta i upravo je to ono što je ishod u stvari dobre priče i dobrog posla u privlačenju sredstava iz EU fondova što je se pokazalo u Hrvatskoj. Dakle, ona konkretno dolazi iz Osječko-baranjske županije, da, gdje je župan gospodin Tolušić i upravo ti njezini izvrsni rezultati, evo možemo reći da su je pozicionirali za ministricu. Jedan od slogana u Republici Hrvatskoj je da EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. Dakle, kad pogledate njihovu web stranicu Strukturni fondovi, vidjet ćete da je jedan od slogana na toj web stranici EU fondovi mijenjaju Hrvatsku. I upravo je tu prostor, pogotovo za jedinice lokalne samouprave koje u pravilu za infrastrukturne projekte nikad nemaju dovoljno vlastitog novca i tu nam treba ili pomoć viših razina, a nažalost u ovoj COVID krizi i ta sredstva, te tranše za razvoj, tranše nižim razinama, vidjeli smo šta se s njima događa, do koje mjere su ispolitizirani, koliko je se kasnilo uopće. Ja sad nisam siguran da li smo mi u Mostaru i dobili onaj novac koji je bio dogovoren i na vladi i u parlamentu. Ne znam je li to do kraja realizirano. Da. I upravo u tim okolnostima se otvara prostor za, ajmo reći, ta politikom neopterećena sredstva, a to su upravo sredstva Europske unije koja zahtijevaju isključivo tehničku pripremu, obradu aplikacije, kvalitetnu u stvari pripremu za projekte i ono ide praktički redoslijedom kako je ko prijavljen, ako naravno ispunjava te sve preduvjete. Upravo je tu iskustvo Hrvatske, iskustvo evo ministrice, spomenuli ste da su imali odakle dolazi, dakle oni su jedni od najboljih u tim rezultatima i njena poruka danas i njena spremnost uopće da bude nama na raspolaganju korespondira s onim što mi želimo napraviti s ovim programom. Dakle, ono što želimo sutra u gradskom vijeću
sa našim vijećnicima da implementiramo program koji smo ponudili građanima, a rezultat tog programa su upravo nova radna mjesta, investicije i razvoj gospodarstva i podizanje kvalitete života. Negdje sam pročitala da grad Tešanj, koji je evo nama možda malo i predaleko, kroz svoju poduzetničku zonu zapošljava više građana nego što ta općina uopće ima žitelja, stanovnika. U Hrvatskoj jako pozitivna priča je Jastrebarsko. Implicira li to osnivanje nekog tima pri gradskoj administraciji koja će pisati projekte, jer evo sada iza svih tih sredstava i jamstava može stati gradsko vijeće. Sam gradonačelnik sve ove puste godine to nije mogao. Pa evo, nabrojali ste dva primjera zaista u javnosti ne toliko poznatih i teritorijalno ne velikih općina. I ako mogu oni, zašto ne bi mogla jedna ovakva administracija, dakle grad Mostar kao jedan od najvećih gradova u federaciji, zašto ne bi mogao imati upravo jedan takav tim pri uredu gradonačelnika? I to je nešto što definitivno se mora napraviti. Nećemo uspjeti mi u privlačenju europskih fondova, odnosno sredstava iz Europske unije, ako će se neko s time baviti u pauzi ili, ne znam, posvetiti tome 15 minuta dnevno da bi poslao aplikaciju pro forme. To je timski. Dakle, to je timski i to je ozbiljan posao, jer ozbiljan je novac. I za ozbiljnog novca i ozbiljnog rezultata u stvari slijedi ozbiljan posao. S te strane i ne samo taj ured u jedinici lokalne samouprave, odnosno u gradskoj upravi u Mostaru, nego i svi drugi uredi koje imamo, dakle uredi za europske integracije pri županijskim vladama, također bi trebali raditi te stvari, pa onda kanalizirati one projekte koji bi bili primjenjivi u jedinicama lokalne samouprave, a ne na županijama. To donekle funkcionira, ali evo, opet moramo se sami posvetiti tome da sutra od grada Mostara napravimo ono što želimo da napravimo. Kako je, evo, malo ono što kažu, povijest, genezu bolesti ovog mrcvarenja koje je ipak, evo, rezultiralo izborima, uopće dobio te lokalne izbore 2020. Kako nam je Grinč, a mislim tu na Središnje izborno povjerenstvo BiH, ukrao Božić ili ga pokušao ukrasti? I kako je trenutačno stanje u gradu na Neretvi? Evo, živimo to novo normalno, taj drugi val korone. Nažalost, evo, skoro čitavo desetljeće živimo bez gradskog vijeća, a 12 godina smo bez izbora. Građani Mostara su bez izbora. Znate porijeklo problema u gradu Mostaru i izbornih pravila za grad Mostar i statuta grada Mostara je nametnuta odluka visokog predstavnika u dijelu izbornog zakona koji se odnosi na Mostar. Nismo to sami donijeli, to nije usvojeno u parlamentarnoj skupštini i u suštini smo nepravedno ispali odgovorni zato što nema izbora. A u suštini je Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio odluku koju je davno morao donijeti. Nije se trebala čekati apelacija Kluba Hrvata da se utvrdi diskriminacija i razlika u broju glasova, odnosno razlika u vrijednosti glasa koju smo imali nametnutim izbornim zakonom. Niko ne spominje u tom dijelu odgovornost OHR-a. Čak su se u ovom fotofinišu, kad smo domaćim snagama i isključivo zaslugom HDZ-a Bosne i Hercegovine došli u priliku, oni pojavili baš taj dan. Prisvojiti zasluge. Naravno. I nikad mislim da nismo vidjeli i ne očekujem ni da ćemo vidjeti, ajmo reći, neko priznanje odgovornosti, da ne kažem ispriku za nešto što nama utječe na život. Dakle, taj takav izborni zakon je tada bio nepravedan. Dakle, izbori održani 2008. godine su katastrofalni, oni su diskriminirajući prije svega za Hrvate, jer smo bili dovedeni u situaciju da vrijednost glasa je abnormalno različita. I po gradskim područjima, jedinicama. Da. Jeste, i tadašnji saziv gradskog vijeća ne odgovara onome, ne odgovara stanju na terenu, ne odgovara broju birača u izbornim jedinicama i srećom, evo, zahvaljujući apelaciji Kluba Hrvata i odluci Ustavnog suda, mi smo dobili taj nekakav sudski epilog da je to diskriminirajuće. Međutim, ušli smo u pravni vakum gdje niko nije htio preuzeti odgovornost da to riješi. I onda smo praktički izgubili ciklus 2012. pa smo ga izgubili ponovo 2016. i otprilike u to vrijeme su krenuli malo intenzivniji razgovori, jer je se ideja je bila da dobijemo izbore 2016. Vi znate da je 9 političkih stranaka sjelo u jednom trenutku za
pregovarački da, stol, da. Ali su svi došli sa svojim prijedlogom koji ne da nisu bili komplementarni, nego su, jedan od njih je bio čak i protuustavan, drugi su bili neusklađeni sa zakonom, treći u suprotnosti jedni s drugima i ne znam nekakvo politički motivirani, a ne u suštini da otklonim onu diskriminaciju koja je nametnuta odlukom visokog predstavnika. I to je trajalo 2 godine. Dakle, upravo dobro ste rekli, mrcvarenje to. Pune 2 godine pregovora, a mrcvarimo ljude. Dakle, 8 godina bez gradskog vijeća. Vidite da grad ne može funkcionirati bez gradskog vijeća. U onoj mjeri u kojoj je bilo moguće, grad je funkcionirao. Imam bezbroj primjedbi. Međutim, da nije bilo koliko toliko napora i, ajmo reći, rada od strane administracije, gradske uprave i ureda gradonačelnika, ko zna kako bi stanje bilo danas. Ali evo, sjećam se gospodina gradonačelnika Ljubu Bešlića, kada je bio biran, zvali su ga Zlatni dečko. A onda, evo, za koliko godina postao jeli Pedro koji je trebao visiti. A taj čovjek je evo 24 sata bio u službi da. Grada i njegovih građana. I uvijek spreman da bude dežurni krivac. To pokazuje samo koliko smo mi kao građani ovoga grada neodgovorni. Jer u pravilu za ono što ne želimo napraviti sami, tražimo krivca. Krivac je administracija. Gradonačelnik predstavlja administraciju, ali ne može donositi odluke sam jer nemamo gradsko vijeće. I opet dolazimo do toga da utvrdimo tko je odgovoran što nemamo gradsko vijeće. I vraćam se na ove 2-godišnje pregovore. Eufemizam je pregovor za taj proces koji je trajao. I ovaj, uvjetno rečeno, foto finish od nepunih godinu dana gdje smo 2 usuglašena modela koji su praktički dijametralno suprotni, ali podjednako implementiraju presudu i otklanjaju tu diskriminaciju, doveli do, evo, do konca da odlučimo koji je ta 2 modela. Tada smo nastojali da obnovimo tih 9 političkih stranaka radi transparentnosti. Međutim, stranka sa kojom smo na kraju potpisali Mostarski sporazum je inzistirala da se to dogodi u okviru 2 najjače stranke. Koje imaju najveći kapacitet odlučivanja. Teoretski da, ali kad pogledate sliku u zastupničkom domu parlamentarne skupštine, nije bilo dovoljno samo ruke HDZ-a i SDA. I tu opet dolazimo u, ajmo reći, onu neku neprincipijelnost koju vidimo konstantno, da na krupnim stvarima traži se alibi, odnosno radimo u uvjetima koji kasnije mogu poslužiti nekome za alibi, a to ste mogli vidjeti prvu večer od strane, čini mi se, Šefika Džaferovića, da je rekao da oni ne mogu sami i da im trebaju partneri. A partner je bio DF. A vidjeli ste šta treba je... Treba im njihov satelit. Pa naravno, ali u suštini treba im alibi da bi se izvukli iz onoga što su potpisali. Dakle, taj Mostarski sporazum ima 3 dijela i odnosi se samo jedan dio na održavanje izbora u gradu Mostaru. Drugi dio je ostatak, odnosno cjelovita izmjena izbornog zakona po presudi u predmetu Ljubić, gdje se treba otkloniti diskriminacija i otprilike evo to legitimno predstavljanje za Dom naroda na razini federacije i predsjedništvo na razini Bosne i Hercegovine. Drugi dan po potpisivanju sporazuma dobili smo oprečne stavove da je upitno da li će doći do implementacije. I sasvim različite naravno. Izjave potpisnika i sudionika sporazuma. Je li taj sporazum uopće još živ ili je odmah po potpisivanju eutanasiran? Pa gledajte, znamo da je odobreno u parlamentu da se održe izbori, ali evo nakon toga ušlo se u izbornu kampanju i što sada? Pa ako pogledamo rokove iz Mostarskog sporazuma, dakle sredina 12. mjeseca je rok u kojem je trebalo, ajmo reći, do određene mjere usuglasiti prijedlog izmjena izbornog zakona i da to bude javno obznanjeno jer je to jedan od uvjeta iz sporazuma. A treći dio sporazuma se odnosi na statut grada Mostara koji je u nacrtu i parafiran i sastavni dio sporazuma, ali za njega se su određene pretpostavke, a ta pretpostavka je izmjena, odnosno usvajanje ostatka izmjene izbornog zakona. Da li će se to dogoditi u tim nekim vremenskim okvirima, ostaje da se vidi. Prema izjavama pojedinih političara, odnosno dužnosnika stranke koja je potpisnica tog sporazuma, nisam optimističan. Ali s druge strane, mi smo ušli u ovo iskreno, bez ikakvih kalkulacija da bi Mostarci dobili izbore u gradu Mostaru. I evo dobili smo ih. Imaćemo ih 20. Makar prosinca. Makar i u blagdanskom.
Pa evo i u Blagdanskom ozračju, što je opet još jedan od pokazatelja te neprincipijelnosti. Jer smo mi potpisali da ćemo uraditi sve da se izbori u Mostaru održe kad i ostalim jedinicama lokalne samouprave. Tu stupa na snagu taj nekakav alibi opet u nekoj instituciji. Ta institucija je Središnje izborno povjerenstvo koja navodno ne može i nema uvjete. Nešto nemaju vremena da pripreme, pa nije moglo biti 15. studenoga kao i ostalim jedinicama. Dobili smo izbore 20.12. Dakle, pred Božić. Dan prije službenog početka zime, četvrta nedjelja do Šašća, ako se ne varam. I to je sve poruka. Dakle, to je poruka nama koji smo možda najviše vremena potrošili da bi u stvari imali izbore u Mostaru. A danas vidimo po bezbroj portala izjava pojedinih bošnjačkih stranaka da su upravo oni zaslužni. Da sad ne spominjem imena tih pojedinaca koji za mene nisu vrijedni spomena, jer ja znam šta sam ja sve napravio. Da. I kakvi su ti danonoćni pregovori bili da bi dobili upravo taj materijal za usvajanje u parlamentarnoj skupštini. I ako ćemo mjeriti ono što je radio pregovarački tim HDZ-a Bosne i Hercegovine i ono što je radio neki plaćeni tim odvjetnika instruiran od istih onih koji su donijeli ovakav izborni zakon kojeg je sad trebalo mijenjati, mislim da nemam potrebe da komentiram šta smatram vrijednijim. I dobili smo izbore 20.12. ovo što ste rekli, kako je Sip ili Grinč ukrao Božić. Malo ljudi razumije izborni, postizborni ciklus. Dakle, ono što se događa poslije dana izbora i pokušali su na naše negodovanje od strane HDZ-a zašto se uopće izbori održavaju 20.12. Biskupska konferencija je Središnjem izbornom povjerenstvu poslala izjašnjenje da su to doslovno sveti dani za katolike i da ne bi smjeli imati to u tom terminu, a pogotovo ono što se događa poslije izbora. Dakle, ljudi, možda većina, ne zna šta se događa u Središnjem izbornom povjerenstvu, šta se događa u Centru za brojanje i da sve ono na sublimiranju izbornog rezultata se događa u tjednu iza izbora. A tada je i Badnjak i Božić i onda u međuvremenu ćemo doći i do nove godine. Teško je to držati pod radarom. Naravno, i onda ulazimo jer vrijeme za implementaciju izbornih rezultata je 30 dana. Mi ulazimo i u katoličke i pravoslavne božićne blagdane. S pravom možemo tvrditi da su katolici i pravoslavci u Mostaru onemogućeni da kvalitetno prate izborni proces. Ja sad sam sebi postavljam pitanje, vjerojatno nikad na njega neću ni dobiti odgovor, da li je upravo to bio motiv? Da li ćemo sutra, nadam se da ne, ali evo, ostaje opcija, da mi sutra imamo probleme u implementaciji izbornih rezultata, pa da se ne daj Bože rezultati broje u Sarajevu. A nažalost, vidjeli smo mi na svojoj koži u prethodnim izbornim ciklusima šta se događa kad se rezultati broje u Centru za brojanje u Sarajevu. Kažu, nije važno ko glasuje, nego tko broji. Otprilike je to tako i sad kad stavite u kontekst da ćemo mi morati biti na badnji dan u Sarajevu. Kako to utječe na naše ljude koji evo, su spremni dati sve za ovaj, za izbornu pobjedu, za izborni rezultat, ali ih je neko natjerao da to rade na Božić. Ja vjerujem da ćemo učvrsnuti. Pa sigurno hoćemo, pokušali su nam ukrasti Božić, ali nam neće ukrasti izbore. Evo, predsjednik dr. Dragan Čović je vječni optimist. On se nada u sljedećih pola godine, 2021. da će doći do izmjena izbornog zakona. To je izjavio nakon susreta sa ministrima u hrvatskoj vladi. Pa to je... Dijelite li vi taj optimizam? Pa ili evo na svojevrstan način ohrabrujemo sve Mostarce? Njegov optimizam je postao zarazan. Dakle, to je jednostavno nevjerojatno koliku količinu optimizma on ima. I ja vrlo često, tek kasnije, razumijevam šta je on u određenom trenutku htio reći tada gdje možda ga neko nije ni razumio. U tom dijelu je evo, prenio taj optimizam na sve nas. I govorio sam o tome da ti rokovi za implementaciju drugog dijela sporazuma ističu krajem ove godine. To je taj dio, dakle, gdje on kaže da evo, praktički smo svjesni da se to neće dogoditi, da SDA neće ispoštovati
ono što su potpisali, ali da ćemo u idućih pola godine, i to je opet će biti isključivo zahvaljujući naporima HDZ-a i upravo predsjednika Čovića, da dobijemo i tu izmjenu izbornog zakona i konačno riješimo i drugi dio problema, drugi dio tog paketa luđačke košulje nametnutog izbornog zakona i u stvari da izborni zakon bude onakav kakav bi trebao biti, da osiguramo legitimno predstavljanje, jer Bosna i Hercegovina je država tri konstitutivna naroda i trebaju se iskoristiti sva ta prava i oni moraju biti predstavljeni na onaj način kako je to i predviđeno presudom u predmetu Božaljubić. Predlažem evo da krenemo na kampanju, na jedan set upita koja se tiču izborne kampanje. Krenuli ste zbog korone online. Kakvu će kampanju voditi Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine? Nositelj liste je, možemo kazati, politički u političkom javnom diskursu jedno novo lice, dr. Mario Kordić, specijalist urolog, ravnatelj Doma zdravlja Mostar, koji se pokazao jednim pravim menadžerom, jednim liderom u ovoj korona krizi u gradu na Neretvi. Na listi HDZ-a su 23 žene, što evo osobno kao žena pohvaljujem. Tu je veliki broj mladih, obrazovanih ljudi. Kako će se predstaviti svojim biračima i kakav evo, uopće odaziv birača očekujete? Pa evo, nažalost ili na sreću, imali smo evo, priliku da kampanju počnemo online sa jednim video spotom koji je predstavio program, gdje je bilo obraćanje i doktora Kordića. Ja sam se također javio u tom spotu i htjeli smo poslati poruku i da ljudi vide ko su u stvari kandidati HDZ-a Bosne i Hercegovine, da čuju šta su to ključne točke programa i da vide evo i predstavljanje praktički Marija, rekli ste, kao političko novo lice. U suštini da, novo lice na političkoj sceni, ali nažalost nije nov u ovim političkim nadmudrivanjima koji postoje u gradu Mostaru. Dakle, kao ravnatelj Doma zdravlja, nažalost, 4 godine je možda za račun svih nas, odnosno za zdravlje svih nas, morao voditi borbu sa gradskom administracijom. Dakle, sa tim nepostojanjem gradskog vijeća, gdje za svaku infrastrukturnu stvar, neku investiciju ili ulaganje koje želite, kaže vam se da to ne može bez gradskog vijeća. Pa onda treba naći način kako to može u ovim okolnostima i vjerujem da on ima i možda najviše iskustva u upravljanju tim procesima unutar gradske administracije. Opet kažem, za račun svih nas, odnosno za zdravlje svih nas, jer da je on popustio pod pritiskom ili odustao radi toga što nema gradskog vijeća, kao što većina evo, ljudi u gradu Mostaru odustane od određenih poduhvata kad vide koliko je mučno to raditi u okolnostima bez gradskog vijeća, vjerujem da bi kvaliteta usluge u domu zdravlja sigurno bila manja, opet na štetu svih nas. Dakle, on je se tu izložio i koristio je svo svoje znanje i iskustvo da upravlja tim procesima. Na listi je, dakle, gotovo 50, na listama je gotovo 50% žena, više od 50% je onih koji se smatraju, odnosno i jesu mladi, ali i smatraju se mladima. I to je jedna nova generacija gradskog odbora u Mostaru, gdje smo pokušali ljudima i ponuditi one koji su zaista proteklih 8 godina radili posao gradskih vijećnika. Jer ako pogledate ko su ljudi na listama, neke sigurno znate bolje, neke manje, i vidjet ćete da su oni u zadnjih 8 godina kroz aktivizam u svojim lokalnim sredinama radili posao gradskih vijećnika. Bavili se raznoraznim peticijama, zahtjevima, inicijativama da unaprijede svoju životnu sredinu, da podignu tu kvalitetu života, što je nama slogan. Jedan od središnjih slogana ove kampanje je u stvari da podignemo kvalitetu života. I to su ljudi koji imaju iskustvo u tome, ali u svom, što se kaže, o svom trošku. Sad su dobili priliku da ih biramo i da u gradskom vijeću nastave raditi taj posao, u stvari na onaj način na koji bi to i trebalo raditi. Samo nesreću smo imali što 8 godina nismo imali gradske vijećnike. Moram evo podijeliti s vama nekakav svoj osobni dojam, jer sam većinu njih, one koje nisam znala, upoznala, svi vole Mostar. Pa me je to podsjetilo na onu staru izreku velikog mostarskog slikara Ice Voljevica, kada su ga pitali kada mu je Mostar najdraži. On je rekao kada sam u Sarajevu.
Pa sudeći evo po zagađenosti Sarajeva i u kakvom oni smogu i jadu žive, a kako je kod nas evo danas jedan prekrasan zimski dan, ja vjerujem da je to tako. Pa to je i bilo za očekivati, jer spomenuo sam da su većinom to ljudi koji su svoje slobodno vrijeme, da ne kažem i novac, koristili za unapređenje svoje životne sredine, dakle zajedničkih prostora, zelenih površina, parkova u svojim kvartovima. Ne bi to radili da ne vole svoj grad, da ne vole Mostar. Sad imaju priliku da to rade tamo gdje u stvari se te odluke i donose. Mi predugo i u Bosni i Hercegovini, evo nažalost i u Mostaru, stvari radimo van onih institucija gdje bi to stvarno trebalo biti. Pa evo izborni zakon nametnut od strane visokog predstavnika. Prvi put, dakle, i zanimljiva činjenica da su jedino izbori u Mostaru koji će se održati 20.12. jedini izbori temeljem usvojenog izbornog zakona tamo gdje mu je mjesto, a to je parlamentarna skupština. Svi drugi izbori se održavaju po nametnutom dijelu izbornog zakona koji nije bio usvojen od strane parlamentarne skupštine. Dakle, to, evo, i to je nekakav prvi put i zanimljiva činjenica, nažalost, da je tako. Za mene je to poražavajuća činjenica, ali ljudi to ne znaju. Dakle, izborni zakon je zaista nametnut, o njemu nismo raspravljali i u situaciji smo bili u kojoj jesmo. Srećom, to smo riješili. Ljudi koji su na listama, primijetili ste dobro, zaista vole ovaj grad i spremni su bili svo ovo vrijeme raditi za njega, a sada su ponudili svoje vrijeme, znanje, iskustva našim građanima da oni izaberu, da oni njih izaberu u gradsko vijeće i da oni praktički svoje puno vrijeme koriste za ono što su ranije možda radili vikendom ili u slobodno vrijeme. I što je dobro, dogodila se smjena generacija. Ta svježa krv, ona uvijek daje nekakav elan, entuzijazam, nekakvu volju za djelovanje. A politika, kako ste vi kazali, daje kontekst da bi se te stvari riješile. Pa dobro, sad smjena ili promjena generacije ili nekakav prirodni tijek, o tome bi se dalo raspravljati. Mi imamo na listi ljude koji su bili vijećnici u više ranijih mandata. Imamo ljude koji su pa evo, praktički čitav svoj životni vijek posvetili gradskoj administraciji, posvetili radu za grad Mostar. Ali jedna zanimljivost da imamo kandidatkinju na listi koja prvi put glasuje u životu, a rođendan joj je na dan izbora u Mostaru. Dakle, za nju je to posebno, bit će jedan poseban doživljaj, pogotovo u okolnostima gdje evo, bude izabrana, dakle, glasovima birača, jedan savršen rođendanski poklon. Ugostit ćemo je, poštovani slušatelji. To je doista jedan raritet. Moram vas upitati koja su temeljna pitanja u kampanji HDZ-a BiH za predstojeće lokalne izbore u gradu Mostaru. To je obično program za kampanju. Očekujete li pobjedu i kakva je evo pozicija ostalih neovisnih kandidata, političkih stranaka, koalicija? Što mislite u kojim gradskim područjima će biti najveća bitka za glasače? Jer čula sam od naših mnogih sugrađana kako je bitka za Mostar majka svih bitaka. Inače, sama riječ kampanja je francuskog podrijetla i znači bitka. Da. Mi smo u izradi programa, dakle, analizirali pozitivne primjere drugih jedinica lokalne samouprave da vidimo u stvari šta to i na najbrži način može donijeti promjenu, može donijeti rezultat i može donijeti ovo što je središnji dio kampanje, a to je kvaliteta života. Jer je to jedan standard koji je zaista mjerljiv. Dakle, u EU imate mjerilo kvalitete života. Nisam siguran da stavimo Mostar na tu u tu jednadžbu ili kako već to izgleda, kakav bi rezultat dobili. Zaista svi ga volimo, svi ga obožavamo, u njemu živimo, u njemu ćemo i ostati, ali ne možemo biti sretni sa nekim stvarima. I upravo je to bila motivacija evo, i svima nama da se uključimo u jednu ovakvu bitku, kao što ste i rekli, i da pri kreiranju programa zaista proanaliziramo sve ono što bi trebalo u stvari promijeniti u gradu. I vidjeli ste evo, kroz 5 točaka kvaliteta života, gospodarstvo, turizam i poljoprivreda, kultura i sport i obrazovanje. Dakle, to su oblasti koje pokrivaju sve one segmente društva u kojima se pojavljuju problemi ili nedostaci u funkcioniranju ili gdje možemo dodatno napraviti više. Dakle, možemo podići tu ljestvicu još više. I one stvari koje su ponuđene kroz program, dakle, one su strateške, dugotrajne,
sjajne. Dakle, ništa se ne događa preko noći. Nažalost, nemamo čarobni štapić da riješimo probleme preko noći, ali imamo viziju, imamo koncept. Današnji sastanak, evo koji smo spominjali na početku, ide upravo u tom pravcu, dakle, da mi već sada u ovoj fazi ostvarimo kontakt, jer nemamo gradsku administraciju, nemamo taj ured, nemamo tim, nema ko komunicirati. I onda smo prisiljeni... Onda je problem i hardware i software. Pa, naravno, to i onda tek smo treba prisiljeni, uspostaviti. Prisiljeni na ovakav način tražiti rješenja, uspostaviti konekciju sa ljudima, dakle da budu na raspolaganju nama, da sutra budu na raspolaganju gradu Mostaru. To je bila evo još jedna od današnjih tema današnjih sastanaka i to je ono što nam nedostaje. Pokušat ćemo dakle kroz gradsko vijeće raditi na tome, kroz ured gradonačelnika i sve one strukture koje su prateće u gradskoj administraciji, da svima bude jednak cilj. A to je upravo to jedina stvar koja je mjerljiva. To je kvaliteta života. U kvaliteti života je i povećan broj radnih mjesta, povećan životni standard. Ako hoćete, LED rasvjeta. Dakle, i to je mjerljivo. Sve se mjeri. Digitalizacija gradske uprave. Dakle, da ubrzamo procedure vađenja dokumentacije. Dakle, da imamo grad na usluzi. Dakle, da imamo tu administraciju koja je na usluzi građanima i koja će biti funkcionalna za razliku od ove. Mislim, sve će biti bolje od ovih, nažalost, 8 godina tog vakuma koje smo imali. Dakle, sama činjenica da će se održati konstituirajuća sjednica gradskog vijeća je napredak. I vijest. U cijelom susjedstvu, I mi ćemo radom, naravno, i mi ćemo kroz rad naših gradskih vijećnika na temelju našeg programa u stvari raditi na onom što nam treba, što treba gradu Mostaru. A birači će 20.12. reći da li je to ono korespondira sa njihovim željama, sa onim što oni žele za ovaj grad i nakon toga ćemo imati gradsko vijeće kako ćemo imati. Gospodine Zeljko, niste mi odgovorili u kojim gradskim područjima, gradskim izbornim jedinicama ćete se najviše tući sa političkim protivnicima. Ako ste vidjeli evo posljednjih dana 50 nekakve sukobe, zelene. Kao izgleda mimoilaženje u stavovima određenih političkih stranaka, ako hoćete i nekakav privid sukoba, da su oni između sebe se nisu razumjeli i da to nije nekakva zajednička koalicija, da to sve nije samo dekor, izišlo je u javnost prepiska, ili je to bila objava, sad više ne znam nija, od strane SDP-a gdje vrlo jasno podcrtavaju šta je izborni cilj. Vidjeli ste i prepiske na Twitteru gospodina Bajrovića, ako ga možemo i nazvati gospodinom, koji također se bavi tom matematikom i ovo čemu vi govorite o toj bitci, navodno, SDP pretendira na gradskom području Zapad ostvari jedan ili dva mandata. Da SDA i SDP na gradskom području Jugozapad ostvare jedan ili dva mandata i na gradskom području Jug. Iako... Cilj je njihov gradonačelnik. Naravno, cilj je 18 vijećnika i ako bi taj izborni ishod bio takav, dakle da SDP ostvari izbornu pobjedu, odnosno ima izborni rezultat, na gradskom području Zapad, gradskom području Jugozapad i Jug, a to matematički tako izgleda, jer ako zbrojimo onih 9 vijećnika koji su većinski bošnjačkim sredinama, pridružite im potencijalno 3 koja bi bila osvojena u sredinama gdje su Hrvati većina, to je 12. I na gradskoj listi im treba još 6, to je 18. I vodi nas u treći krug izbora za gradonačelnika i oni imaju većinu. Ja sam uvjeren da do toga neće doći, da su to naši ljudi prepoznali. U tom pravcu je išao komentar gradskog odbora, da su ljudi svjesni da jednostavno takva zloupotreba izbornog zakona nije dobra i da neće proći. Jer to ponovno vraća taj izborni ishod u nepravedne okvire. Dakle, Komšićizam na mostarski način. Pa evo, spuštanje slučaja Komšić na niže razine, na jedinicu lokalne samouprave, ovdje u slučaju Mostara. Čitam jutros u Večernjem listu BiH tekst je kolege urednika Zorana Krešića, kaže mostarski izbori bit će klasični popis pučanstva. Evo, zanima me vaš komentar. Pa čini mi se da su svaki izbori popis pučanstva, ne radi izbora, nego zato što nismo imali funkcionalan popis pučanstva. U ovom dijelu o kojem kolega Krešić govori,
doveli smo se u situaciju jer je kampanja započela na takav način. Bošnjačke stranke i pogotovo sarajevski mediji su to skrenuli u tom pravcu, dakle da su izbori u Mostaru popis stanovništva, jer će se mjeriti svaki glas hrvatskim strankama i svaki glas bošnjačkim strankama. Izborni zakon je postavljen na takav način da ona stranka koja ima više ukupno glasova ne mora nužno dobiti više mandata, jer imamo 6 izbornih jedinica, imamo gradsku izbornu jedinicu. U toj mjeri se mogu i složiti da je to popis stanovništva, jer onaj 2013. evo danas svi mi... bio napuhani... nevjerodostojan, jel? Pa čak i da je i bio točan, mi danas vidimo da nema toliko ljudi, nažalost, u gradu Mostaru. Mi imamo birački popis od 100.000 birača. To bi matematički značilo da imamo 160 ili 150.000 stanovnika. Nema, naravno. Oko 100.000, jel? Koliko? Pa evo, popis je pokazao da je to 104, ali birački popis koji je objavljen sad je pokazao da ima 100.000 birača. Ne vjerujem. Dakle, jednostavno je tu ili nisu ljudi se ispisivali, dakle iz CIPS-a i pojavljuju se i dalje na biračkim popisima, ili nisu odrađeni do kraja oni poslovi preminulih, dakle da se brišu iz biračkog popisa, jer jednostavno ne vjerujem da ima toliko birača. Taj je uvjetno rečeno popis stanovništva na izborima, na izborni dan, biće nekakav indikator, uvjetno rečeno, i broja stanovnika u gradu Mostaru, jer ako gledamo nekakve prosječne izlaznosti, to bi značilo da će u Mostaru izići 50.000 stanovnika, 50.000 birača. Obično, evo sada na ovim proteklim, bila je izlaznost 56%. Pa evo, i to nam znači dakle, da će biti 56.000 birača, ali da. Ako se vratimo na vjerodostojnost biračkog popisa sa 100.000 ljudi, onda je to 56%. Ali ako je to manje, a bude izlaznost 56.000 birača, taj postotak je veći. Mi nikad nećemo očito saznat koliko je u stvari birača u postocima izišlo, ali je činjenica da smo evo gurnuti u pravcu toga da je doslovno popis stanovništva, ponovljeni popis stanovništva, izborni ciklus u 2012. Predsjedniče Zeljko, moram vas upitati za glasovanje poštom. Kako je taj proces registracije prošao? Evo na tragu jutrošnje informacije Središnjeg izbornog povjerenstva koja je razmatrala konkretne podatke o glasovanju BiH građana iz iseljeništva na netom održanim lokalnim izborima u drugim sredinama. Nas normalno zanima Mostar. Posebice je zanimljivo da je broj neuručenih poštanskih pošiljki s glasačkim listićima iz iseljeništva veći od 13.500. Velika većina otpada na susjedne zemlje Hrvatsku i Srbiju. Slijedi Austrija sa 889, Slovenija 696, Švicarska 664. Kako je prošao proces registracije evo, za lokalne izbore u gradu Mostaru? Koliko se sjećam, bilo je nevažećih oko 440 i nešto glasova, a evo Središnje izborno povjerenstvo se također oglasilo priopćenjem za javnost kako se uvažavaju samo oni koji su pristigli do 25. studenoga. Korona je, pošiljke kasne, posebni su uvjeti života, je li u krizi smo svi, što i kako za Mostar? Prije svega evo da prokomentiram ovaj podatak da je većina od 13.000 za susjedne zemlje. Malo je čudno da one koje su najbliže imaju problem sa uručivanjem, a nesmetano pošiljke odu... Mogli su i golubom. Točno. Da. A nesmetano pošiljke odu ili preko oceana, ili jednog ili drugog, ili u Skandinaviju, ali dobro evo. Taj proces je Grčka završen. Grčka je bila problem, veleposlanica BiH u Grčkoj jeste, se žalila. To sam vidio na Twitteru da je objavila. Osobno je poznajem, pa sam vidio da su to problematizirali. Šta će biti epilog toga, koje će biti obrazloženje, stvarno ne znam. A što je sa ovim 440 mostarskim nevažećim? Pa 441 čini mi se, a 3960 ili tako nešto i oni koji su bili prihvaćeni. Mi smo se evo, ponudili da pomognemo našim članovima stranke koji žive u Hrvatskoj ili žive van Bosne i Hercegovine, da im evo, pomognemo u procesu registracije. Ono što je
bila evo, uvjetno rečeno komplikacija u cijeloj ovoj priči, u stvari ta korona i procedure oko toga i rokovi, jer rokovi su za Mostar bili posebno raspisani, pa ljudi nisu ni znali kad se šta dogodilo, vjerojatno ni obavještenja nisu išla toliko ažurno, a onda smo imali i taj, uvjetno rečeno, političku zloupotrebu države preko DKP-a u registraciji birača, gdje je otvoreno, dakle, ministrica iz SDA organizirala tim koji je pokrivao Srednju Europu i Skandinaviju sa, uvjetno rečeno, asistencijom pri popunjavanju. Sad ne bi želio da razmišljam o tome šta bi značila ta asistencija, ali je vidljivo da je veliki broj od ovih 4000 prijavljenih da je u stvari na području gradskog područja Stari grad i možemo iščitati da su to dominantno Bošnjaci. To je Švedska, Norveška, Švedska, Danska, Norveška, Sjedinjene države, Austrija. Njemačka, Austrija, Švicarska, Australija i još je bilo nekih zemalja. Ali su u suštini upravo to zemlje bile koji je taj tim Ministarstva vanjskih poslova, koji za mene uopće nije trebao biti formiran, jer postoji već tim Središnjeg izbornog povjerenstva u kojem su članovi Ministarstva vanjskih poslova. Zašto praviti paralelni tim kad već postoji tim koji već dugi niz godina to radi? Ali agilna gospođa Turković želi držati točno, sve pod svojom točno. Šapom. I vidjeli smo, dakle, da veleposlanik Bosne i Hercegovine otvoreno poziva da pomogne pri registraciji. I evo, hvale vrijedna gesta, ali se postavlja pitanje šta je u pozadini svega toga i da li je to nekakav projekt koji je očito bio korišten kroz državnu administraciju, ne bi li se smanjila ona razlika u stvarnom broju birača na području grada Mostara, pa da taj popis stanovništva bude malo drugačiji nego što stvarno jeste. Imali smo, dakle, ti 441 slučaj. Ljudi su zvali u Središnje izborno povjerenstvo, čak su i nama slali dopise da su im doslovno tri člana domaćinstva koji žive u Austriji, dvije prijave prošle, treća nije, uz obrazloženje da nije kompletna dokumentacija. A svi su poslali isto, dakle, ima taj nekakav crv sumnje u cijeloj toj priči da je to stvarno urađeno na način kako je trebalo, a kad vidimo i evo izvješće netom održanih izbora u ostalim jedinicama lokalne samouprave i ovaj užasavajući podatak o neisporučenoj pošti, nadam se da se neće dogoditi isto za Mostar. Poštovani gledatelji, naš gost je gospodin Slaven Zeljko, predsjednik gradskog odbora HDZ-a BiH Mostar i šef kampanje HDZ-a BiH za mostarske lokalne izbore. Evo, u fotofinišu smo razgovora. Kako vam se čini kampanja ostalih političkih stranaka, koalicija i neovisnih tema? Komuniciraju li uopće s biračima lokalne teme poput cesta, škola, vodovoda, ima li zalutalih, je li u politiku i ima li udaraca ispod pojasa, prljave kampanje? Svi smo u situaciji da nam je ova korona kampanja, uvjetno rečeno, poremetila onaj klasičan sustav kampanja što smo vidjeli u proteklim izborima u Bosni i Hercegovini i svi se privikavamo na nekakav novi način komunikacije i sa biračima. Mi smo završili na podcastu. Završili smo na podcastu, dakle, što je bilo nevjerojatno u nekim ranijim izbornim kampanjama, ali je jednostavno ovo način kako da ispričamo, evo, da razgovaramo o temama koje su aktualne, kako da pošaljemo poruku. Vi ste vidjeli da smo mi počeli kampanju online putem, da nastavljamo komunicirati sa video spotovima i svim objavama preko društvenih mreža, portala, naših kanala na društvenim mrežama i svi su prisiljeni komunicirati na takav način. Sreća pa nas je poslužila, evo, i lijepo vrijeme, pa imamo i priliku neposredno komunicirati s biračima, opet uvažavajući epidemiološke mjere i nemjerljivo je više napora potrebno na ovakav način voditi kampanju nego ranijim metodama. Mi smo prije, dakle, ne samo HDZ, nego i sve druge političke stranke organizirale velike, glomazne javne skupove gdje velikom broju ljudi odjednom pošaljete poruku. Da. I očekujete da su oni shvatili tu poruku i da su prepoznali ono što stoji iza te poruke i da su to naši birači.
Ali to je već malo pase. Vidimo po Stani Vukoviću, vidimo po proteklim izborima u susjednoj Hrvatskoj gdje se Hrvatski sabor totalno obnovio. A oni su imali kampanju, evo Most, ove nove ljevičarske, jeli, liberalne snage, one su to sve radile na digitalnim platformama. Pa možda nam je trebala korona da moderniziramo pristup kampanjama. Ono što je u ovom trenutku zanimljivo je da mi sad više komuniciramo na neposredan način s ljudima u manjim grupama, ali češće, nego što smo to radili ranijih godina. Dakle, ponavljam, to su bili skupovi gdje vi realno ni nemate prostor za interakciju, osim u obilascima ili posjetama nekim mjesnim zajednicama, face to face. Razgovarate s ljudima. Sad smo prisiljeni na to jer nema velikih skupova, komunikacija putem društvenih mreža nailazi na određen dio populacije, video spotovi na televiziji ili radio postajama također drugi dio populacije, ali uvijek ostaje taj upitnik da li smo razgovarali sa svim ljudima, da li smo prenijeli poruku svim potencijalnim biračima. Što se tiče ostalih stranaka, dakle, ovo zanimljivo da vidim izvode sa stranice na Facebooku gradskog odbora i vidim da lajkaju kandidati koalicije za Mostar, odnosno SDA, SBB, DF, vjerojatno da bi pratili šta se događa, odnosno šta objavljujemo na našoj možda zato što vas poznaju, profilu. Je li? Pa moguće i kako to. Kako kažu, prijatelja drži blizu, a neprijatelja još bliže. Još bliže, da. Vidljivo je ovo i po društvenim mrežama možemo vidjeti različite video spotove obraćanja što stranaka, što neovisnih kandidata, što nekih koalicija. I ono što ste rekli u uvodu ovog pitanja, ima i zalutalih i u politiku i u kampanju i u teme, jer najlakše je baviti se populizmom. Dakle, da evo, govorimo o toj katastrofalnoj situaciji sportske dvorane. Naprimjer, ja imam osobnu vezu za tu sportsku dvoranu jer sam jedno vrijeme se bavio košarkom i u mojim počecima kad sam kao predkadet, dakle još u osnovnoj školi, počeo trenirati, rekli su nam da ćemo seniorski staž dočekati u dvorani. Evo, ja se formalno i umirovio silom prilika i prestao se baviti profesionalno sportom, dvorana još nije započeta. Dakle, i mene to boli, i mene to tišti, ali jednostavno ne možemo to pitanje obrađivati na populistički način da ćemo to riješiti preko noći. I da to neko nije htio i da nije bio sposoban za to. To je jedan ogroman infrastrukturni projekt, jer ako pogledate samo projektnu dokumentaciju i ono što je prateće uz to, to su desetine miliona maraka. To se radi kroz EU fondove, dakle to se radi uz pomoć viših razina. To ni jedna gradska administracija ne može sama, izuzev možda Zagreba. Ni jedna druga ogromna infrastrukturne projekte ne radi sama. I bojim se da i pojedini kandidati upadaju u populizam gdje tvrde da je to... Možda oni svojim biračima govore ono što birači žele čuti. Pa ne bi volio da su da birači to žele čuti, jer nije to ono što će nam donijeti rezultat, nije to ono što će nam podići kvalitetu života u gradu Mostaru. Trebamo biti realni i shvatiti da dvoranu grad Mostar sam ne može napraviti. To je ogroman projekt, iziskuje desetine miliona maraka i pitanje je kasnije isplativosti tolikog projekta. Imamo po Hrvatskoj priliku vidjeti prazne arene i u Splitu i u Zagrebu, ajde manje više sad su i prenamijenili, ali je činjenica da jedni takvi veliki projekti ne smiju pasti na teret grada. I onda se sad postavlja pitanje da li to neko nije htio napraviti ili nije bio sposoban i zašto ulazimo u populističke priče. Ili ne znam, još jedan od primjera, u mom kvartu gdje je to državna imovina, dakle nije uopće na razini grada, vlasništvo je Ministarstvo obrane, i postavlja se pitanje zašto to je da je ruglo u gradu i zašto to grad nije napravio. Zašto to, evo, HDZ nije napravio zadnjih 8 godina. Pa za Boga, to je državna imovina. Dakle, prvo treba riješiti imovinsko-pravne odnose. Da bi ih riješili, treba na gradsko vijeće, kojeg nemamo. Dakle, vrtimo se stalno u temama koje se populistički obrađuju, neiskreno se obrađuju i ne vjerujem da birači to žele čuti. Ja to nikome ne bi ni govorio na takav način i nažalost vidim da se to događa. Ideja je naša da ljudi uđu u gradsko vijeće na kvalitetnom programu, na svojim nekim dosad životnim iskustvima i referencama i da stvarno svoje vrijeme sutra i kvalifikacije stave na raspolaganje građanima i da rade kvalitetno kroz gradsko vijeće, da imamo funkcionalnu administraciju i da podignemo kvalitetu života u gradu.
Gospodine Zeljko, koga vidite kao partnera u vlasti nakon 20. prosinca? Očekujete li uopće nakon izbora brzu uspostavu vlasti? Dugo godina sam novinarka, skoro 3 desetljeća, pa znam nakon onih, evo, zadnjih 14 izbora, 14 mjeseci. Pa ja sam uvjeren da ćemo isključivo na temelju izbornog rezultata HDZ-a Bosne i Hercegovine imati vrlo brzu implementaciju izbornih rezultata i uspostavu vlasti. Ja ako evo mogu i optimističan bit, da će to biti u prvom kvartalu, da budemo rasterećeni onog usvajanja proračuna i eventualno nekakvih financijskih nestabilnosti u gradu i da mi već praktički po isteku prvog kvartala imamo sve završeno i da i krenemo raditi u gradu Mostaru, jer 2022. je izborna godina. Mi moramo iskoristiti sve što imamo u vremena u 2021. da bi popravili ovo stanje koje imamo. Nažalost, dovest ćemo se u situaciju opet da u izbornoj godini, po dobrom starom običaju u Bosni i Hercegovini, se ništa ne radi. I tu ćemo paradigmu pokušati promijeniti da i bez obzira na to opterećenje općih izbora nastavimo raditi ono što budemo započeli na samom početku ovog mandata. Izborni zakon je evo takav da predviđa minimalne i maksimalne kvote konstitutivnih naroda. Ne može biti više od 15, ne može biti manje od 4 i jedna zagarantirana pozicija za pripadnike ostalih. I same te činjenice je vidljivo da ni jedna praktički politička stranka sama neće biti u prilici da ima apsolutnu većinu u gradskom vijeću. Apsolutna većina, odnosno većina potrebna za donošenje ključnih odluka su 23 mandata, dakle dvotrećinska većina, jer još jedna od tih posebnosti, nažalost, statuta i cijele ove, opet ponavljam, luđačke košulje u koju smo dovedeni, je ta da se praktički sve ključne odluke u gradu moraju donositi dvotrećinskom većinom. Za razliku od svih drugih jedinica lokalne samouprave gdje se to donosi na način kako evo predviđeno i u normalnim jedinicama lokalne samouprave. S te strane će biti zahtjevno formirati koaliciju, dakle da imamo funkcionalno gradsko vijeće, a da imamo tu većinu od 23 ili više, ali sam uvjeren, dakle, izborni rezultat HDZ-a Bosne i Hercegovine će biti takav da ćemo biti stranka sa najviše pojedinačnih mandata i da ćemo zajedno sa svojim partnerima poslije izbora osigurati apsolutnu većinu u gradskom vijeću. Da imamo funkcionalnu gradsko vijeće, brzu implementaciju izbornih rezultata, izbor gradonačelnika i da evo gradsku administraciju stavimo u funkciju. Evo, HDZ BiH samostalno izlazi na izbore. Nositelj liste je liječnik, također sa bošnjačke strane imamo liječnika i sa srpske liste. Je li građanima Mostara potrebna najprije dijagnoza pa onda terapija, evo da se malo simbolički kroz jedan narativ izrazimo? Je li nam svima potrebna evo neko ohrabrenje da evo kroz struku, kroz kompetenciju iziđemo iz ovog tunela? Nazire li se svjetlo na kraju tunela? I kroz ove kandidate, evo, mislim i sva tri naroda, svi su oni Mostarci. Da. Da li nam treba dijagnoza ili terapija? To je sad pitanje za liječnike, odnosno za one koji pitaćemo će mi to radit, i doktora Kovodića, radit detekciju, da, odnosno anamnezu evo našeg stanja. Oprečni su stavovi da li je dobro da liječnici ulaze u politiku ili ne. Vidimo dakle da su tri stranke, odnosno blok SDA, HDZ i SNSD, odnosno koalicija Ostajmo ovdje, kao nositelje gradskih listi predložili liječnike. Ono što je razlika između nositelja liste HDZ-a u odnosu na sve ostale je da je on, a to i to sam malo prije smo se toga dotakli, da je u stvari jedini od svih ljudi koji su na listama praktički imao posla sa administracijom i morao napraviti rezultat u ovakvom gradu. I možda najbolje od svih nas razumije šta znači ne imati gradsko vijeće, jer dom zdravlja ne može čekati. Problemi doma zdravlja, odnosno svi naši problemi, ne mogu čekati da li će neko pročitati između redaka ili možda se odvažiti da nešto napravi bez gradskog vijeća. Dakle, to
To nismo mogli očekivati. I on je tu morao raditi praktički sam, iskoristiti ono što je bilo raspoloživo u okvirima koje su moguće sadašnjem gradonačelniku bez gradskog vijeća i u nadležnostima gradske administracije, opet bez gradskog vijeća. I možda od svih ima najbolje iskustvo, nažalost, ali evo sad ispade na sreću, jer će možda sutra u gradskom vijeću ili kroz ured gradonačelnika najbolje detektirati gdje su ta uska grla unutar administracije, gdje su te upravo točke koje treba otpetljati, gdje su ti čvorovi koji su došli možda s vremenom, dakle samim protekom vremena bez gradskog vijeća, možda uopće nije namjerno, nego je jednostavno stjecajem okolnosti da ljudi i gradska administracija nije pod kontrolom, nema nekakav nadzor u vidu gradskog vijeća, nema inpute, nema kontrolu realizacije toga što bi dolazilo iz gradskog vijeća i da je došlo do nekakvog opuštanja, evo, letargije, kolotečine, nerada u svemu tome. On siguran sam, evo, i kroz razgovore s njim i masu primjera koje je navodio, kako u stvari stvari mogu ići, a zašto ne idu. U tom dijelu možda njegovo to iskustvo će biti nemjerljivo i neprocjenjivo nama, neprocjenjivo gradu, jer na čelu grada će biti neko ko razumije sve one probleme nas, običnih građana koji smo se ikad susreli sa tom administracijom i gužvom u 16-tercu u administraciji. I netko tko dolazi iz poduzetničke obitelji i koji je njemački mentalitet i koji je navikao rješavati probleme u hodu. Tražiti rješenja, odmah ili sad. Tražiti rješenja, a ne izgovor. Da. Kratko, evo, molim vas za kraj da prokomentirate. Hrvatskim političkim predstavnicima u Mostaru imputira se kako žele dominirati u gradu na Neretvi. Mostar, stolni, stožerni grad zbog sjedišta SKB Mostar, sveučilišta u Mostaru, HNK Mostar, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, radio, televizije Herceg Bosne itd. Kako to vi komentirate? Mostar je sjecište života u Hercegovini. Generalno, dakle, kao zemljopisno, demografsko, gospodarsko i svako drugo središte, a on je stolni grad svih Hrvata jer sve institucije koje praktički čine elemente, sastavni dio našeg narodnosti, našeg opredjeljenja, našeg naroda u cjelini, se nalaze u Mostaru. I on je kao takav definitivno stolni grad svih Hrvata i on će kao takav i ostati. A to ako nekome smeta, onda se treba postaviti pitanje šta je sa drugim gradovima u Bosni i Hercegovini gdje su Hrvati u manjini. Doista, jedan bošnjački politički dužnosnik mi je rekao, kada mu kažem Mostar stolni grad, da mu se i ono malo kose digne na glavi. Mislim da znam o kome govorite. Da. Gledajte. Nazvaćemo ga Gusta. Evo, je li, kolokvijalno, gospodin Gusta. Hrvati kao najmalobrojniji konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini imaju najmanje interesa za taj, uvjetno rečeno, konflikt, za tu dominaciju koje se neko pribojava. Jer vi znate da je propalo naše nastojanje da Mostar i Travnik budu uređeni na isti način. A propadaju svi naši pokušaji da popravimo stanje Hrvata u Travniku. Evo, imamo sad situaciju sa nažalost preminulim kandidatom za gradonačelnika i logičan slijed koraka koji je propisan zakonom je da onaj koji drugi bude izabran. Međutim, to je govorio predsjednik Čavara. Da, i sad se to problematizira i politizira, što je najgore. U suštini, čovjek je preminuo i ne bi smjelo to da predstavlja nekakvu temu za politizaciju i nekakve privatne i političke interese. Imamo bezbroj nastojanja u središnjoj Bosni da osiguramo ravnopravan položaj Hrvata u gradovima gdje smo u manjini. Ne nailazimo na razumijevanje. A s druge strane, mi u Mostarskom sporazumu potpišemo i ispade da ga se jedini pridržavamo, da neće biti dominacije, da ćemo sve raditi u kontekstu suživota, kvalitete života. Dakle, ako radimo na unapređenju kvalitete života u gradu, svima se unapređuje. Unapređuje se grad kompletan, a ne samo jedan narod ili jedna stranka ili jedna nekakva skupina u gradu. Tako da te bojazni za mene su neprihvatljive. Ja bi najradije ih ne komentirao, ali je problem što se kampanja vodi u tom pravcu. Nažalost, homogeniziraju se ljudi i biračko tijelo na strahu.
generalno jednog od drugoga. Mislim, što je porazno. Iluzorno je očekivati da će Hrvati, kao opet kažem, najmalobrojniji konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini, koji je ugrožen uzduži poprijek ove države, što nametnutim izbornim rješenjima, što zloupotrebom tih loših izbornih rješenja, dati sebi za pravo da radi nešto tamo gdje je, evo, u nekoj blagoj većini, a cijelo ovo vrijeme se trudimo da relaksiramo odnose i da svi narodi imaju jednaka prava, da budu jednakopravni na svakom prostoru u Bosni i Hercegovini. Najradije ne bi te stvari komentirao, ali je činjenica da se to stavlja u kampanju. Nadam se samo da će ljudi prepoznati da je to prošla priča i da to u stvari ni nije tako, jer sutra u gradskom vijeću trebamo dobiti kvalitetu. Trebamo dobiti vijećnike, vijećnice i vijećnike koji će biti birani radi kompetencija, a ne da ih se bira u strahu od nekog drugog. Mislim da to nije dobro ni za grad, ni za te ljude koji će sutra biti u gradskom vijeću, a najgore je opet po nas, po birače i stanovnike grada Mostara. I morat će komunicirati, surađivati. Naravno. Da. Evo za kraj poruka biračima. Obično političari obećavaju u izbornoj kampanji. Izvolite. Pa evo, mi nismo do sad ništa ni obećavali, ali ono što možemo poručiti biračima je da smo zaista u programu koji smo pripremili ispred HDZ-a Bosne i Hercegovine analizirali sve one probleme koje susrećemo u zadnjih 8 godina, na listu ponudili ljude koji su zaista radili svo ovo vrijeme praktički posao tih gradskih vijećnika, u svoje slobodno vrijeme angažirali se da unaprijede svoje životne sredine, i sad sam siguran da će dobiti priliku, da će svi birači prepoznat tu kvalitetu i programa i kvalitetu ljudi na listama i da će im vjerovati i izabrati ih na izborima 20. prosinca ove godine da bi popravili i unaprijedili kvalitetu života u gradu Mostaru. Gospodine Zeljko, hvala vam lijepa na razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo razgovarati sa jednom takvom elokventnom političkom osobnošću. Hvala vam na pozivu. Sve najbolje. Tu sam rođen, tu i ostao, tu sam... Lokalni izbori 2020. Podcast Gradskog odbora HDZ-a BiH Mostar. Dobrodošli. Mostar grad, srce.